se kaže Jakov. Jakov, evo, čim jeste napraši, uđu u cilj, prva skupina, se sjećam, 3, pa i 4, Toma Batistić, to je taj kadet koji pokušao uloviti, jer taj je lova rekord Brune Penzića, 22.37, evo Batistića ovdje, u stazi 5, 27. godišta, 3, 22.61, njegov najbolji rezultat, evo ga u cilju na 23.